Konstruirat ćemo sad kut ili konstrukcija kuta od 90 stupnjeva na dva načina. Da vidimo kako ćemo to. Prvo ćemo povući jedan pravac, označit ćemo si točku A i polumjer od 5 cm. Ne morate tako, možete bilo koji polumjer uzeti. I sada povućemo ovako. Dobili smo kut od 180 stupnjeva. Sad u šestar uzimamo polumjer ili dužinu veću od ovog, od ovih 5. Znači uzet ćemo malo veću, zacrtamo gore i vrh šestara zabijemo ovdje i zacrtamo ovdje. Tu gdje se sjeku, ide nam drugi krak ovog kuta. Ovo nam je prvi krak, ovo nam je drugi krak. I evo ga, dobili smo kut od 90 stupnjeva. Znači ovo je 90 stupnjeva i ovo je 90 stupnjeva. To je jedan od načina. Ovdje ćemo sad pokazati drugi način. Znači opet uzmemo, sad nacrtamo polupravac s početkom u točci A. Ja sam uzeo polumjer 5 cm. Ovako se crtam. E sad kad prvi put nanesem isti taj polumjer ovamo, ovo će nam biti 60 stupnjeva. Drugi put smo dobili 120 stupnjeva. Znači, sad ćemo uzeti neku tanji marker. Samo da ga nađem. Ok. Znači, ovo nam je kut od 120 stupnjeva. Ovo nam je kut od 60 stupnjeva. Znači, ovo je 60 stupnjeva, ovaj do ovdje je 120 stupnjeva. Ako nađemo aritmetičku sredinu 60 i 120 stupnjeva, znači zbrojimo i podijelimo sa 2, dobit ćemo 180 kroz 2 je 90 stupnjeva. Znači, što radimo sad? Možemo iskoristiti isti polumjer. Vrh šestara zabodimo ovdje. Zacrtamo, prenesemo u ovu ovdje točku. Zacrtamo i ako spojimo to dole, ovako, sad ćemo jaču ovu. Ako smo to precizno crtali, ovo nam je kut, znači ovo nam je kut od 90 stupnja. Ako bi sad išli crtat simetralu to kuta ili podijeliti ovaj kut ili ovaj na pola, dobit ćemo kut od 45 stupnjeva. Idemo ovako. Zacrtajmo tu neku, jedan dio kružnog luka. Isti polumjer prenesemo ovdje. Špica ide u ovu točku ili vrh šestra i ovo nanesemo ovamo. Dakle, što smo sad dobili? Dobili smo 90 stupnja, pola od 90 je 45 stupnja. I samo ovako povučimo ovaj krak, znači ovaj ovdje kut nam je 45 stupnja. Ovaj skroz da simo smo rekli da je 90. Znači i ovaj je 90 i s ove druge strane je 90. I to je to za... Znači sad imamo, i imamo 90, 60 smo konstruirali, 120 i 45 stupnja. Nadam se da ste me shvatili kako sam to radio. Ako imate neki komentar, ostavite ispod videa. Ili nam se javite na Facebook stranicu Matematika potpuno riješeni zadaci. Ili kako već, ili mail